Od Venes, Mahmutović, Garac i Karić. Čije je ovo sad? Venes Mahmutović, Garić, Gači od Garić. Dva Garčija. Glavni sudija Sina Ligija, Ilija Pravić, Ilijan Ilijan, sređite Nikolino, sređite slobodno. Ilijan Ilijan. Evo, ili moj kolega Miljeća Srbić, ima je jedan sam oglasiti. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam, želim vam lijepu prijatnu na ložicu ovdje na ovdje, i to zato prirodno mjesto Karajići. Osjećajte se uvijek na ovoj planini. Evo ono je sve rekao, vodio je te godine, sve peta u toku, pa ćemo se oglašavati. Garči od Karića dobio. Uživajte u korini koji su pripremili vraćati. Thank you.